Inicijativa Srđe grad izazvala je burne reakcije novim priopćenjem u kojem su se osvrnuli na dubrovačke taksiste koji često staju i na zato nepropisana mjesta, zbog čega smatraju kako treba ukinuti sva taksi stajališta u gradu. Mi pozivamo na red za svih, u tom smislu ako taksisti i krše propise kojim se daju njima određena parkirna mjesta i zauzimaju parkiralište unutar primjerice tenisa i tabora, da se i to sankcionira. Jer na kraju, kad pogledate, građani su jedini ti koji poštivaju propise. Iz taksi udruženja ideju o ukidanju taksi stajališta smatraju suludom. Sama pomisao kandidatske liste grupe birača Srđe grad da se ukine od taksi stajališta je apsolutno, mislim, graniči sa ludilom, ne znam čime bi to naveo, jer činjenica je da autotaksi prijevoz je sastavni dio javnog gradskog prijevoza i evo, ja se slažem da se ukinu autotaksi stajališta u Dubrovniku ukoliko se ona ukinu u Beču, Minhenu, Parizu, Londonu i ostalim gradovima Europske unije. Srđe grad prozvao je i tvrtku Sanitat za pogodovanje pri izdavanju VIP, odnosno povlaštenih parkirnih mjesta. I u tom smislu smo pozvali da kao prvi korak koji je zaista moguće učiniti oslobodi parking mjesta koja su rezervirana kao povlaštena besplatna ili povlaštena, a uz plaćanje kojih oko same kontaktne, u samom kontaktu povijesne zgrade ima negdje oko 40. Prema stavu Bože Miletića, Srđevci zapravo zahtijevaju kako se trebaju ukinuti sva povlaštena parking mjesta u gradu, što uključuje i taksi stajališta oko povijesne jezgre grada. Taksi stajališta apsolutna je neistina iz razloga što autotaksi prijevoznici su proteklih samo nekoliko godina uplatili preko 12 milijuna kuna u proračun grada Dubrovnika. Dakle, mi smo sve, samo nismo povlašteni. A čekamo da stupi na snagu novi zakon kojim će moći svako doći ovdje taksirati, raditi i tek onda ćemo se doći nesnosnim gužvama, posebice što se novim zakonom nama omogućava da koristimo autobusne stanice. Sudeći prema svemu, pred nama je još jedno dugo, toplo i jako gužvovito ljeto.